razvojnih agencija, ono što smo mogli čuti, zapravo ovakvi informativni dani izuzetno su korisni kako bi iz prve ruke dobili odgovore na sva pitanja koje im zanimaju, odgovore na sva pitanja zapravo koje im trebaju da bi priveli svoj projekt. Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije započelo evo i sa informativnim danima i sa svim svojim aktivnostima vezano uz novo programsko razdoblje 2021-2027. Ovo su prvi pozivi koji se iz novog programskog razdoblja i otvaraju za naše korisnike. Program transnacionalne suradnje Dunavskog područja, dakle Dunavske strategije, evo prvi je poziv koji se otvorio za razdoblje 2021-2027. Imamo već vrijedna iskustva iz prethodnog razdoblja u ovom programu u kojem sudjeluju 14 država, 9 država članica Europske unije i 5 država koje to nisu. Naši partneri iz Hrvatske, iz cijelog područja Republike Hrvatske, imaju već to vrijedno iskustvo, surađivali su u proteklom razdoblju u više od 90 projekata, dakle vrlo vrijedna i kvalitetna sredstva su se slila i na područje Republike Hrvatske, posebno evo i dva projekta na području Brodsko-posavske županije gdje se nalazimo danas. Cilj našeg dolaska upravo i na područje Brodsko-posavske županije u grad Slavonski Brod, ali i sve druge dijelove Hrvatske je zapravo dovesti onu bitnu informaciju upravo na mjesto gdje je ona potrebna, na mjesto gdje će se projekti kreirati, gdje će se nove ideje stvarati. 92 milijuna eura prilike su u ovom prvom novom pozivu, minimalno 3 partnera iz 3 različite države i vjerujem da već postoje dobre ideje. Do 21. studenog prvi iskazi, prva pisma namjere za sudjelovanje u ovom pozivu se trebaju poslati. Tako da evo sigurna sam da će ovaj dan informativni sigurno dati odgovore na sva pitanja koja oni imaju. Evo, i sami ste rekli, ovo je prvi poziv iz nove financijske omotnice, hoće ministarstvo u pripremi ima još puno takvih. Kada govorimo o novom programskom razdoblju 2021-2027, partnerski sporazum u Republici Hrvatskoj odobren je krajem kolovoza, potpisan je 30. rujna 2022. godine. Povjerenica Ferreira nas je tom prigodom i posjetila. Novih 9 milijardi eura, novih prilika do kraja ovog desetljeća. A kada govorimo konkretno evo, o prvim pozivima iz ovih redovnih financijskih sredstava kohezijske politike, danas upravo očekujemo odobrenje operativnog programa konkurentnosti kohezija koji je vrijedan 5,2 milijarde eura i ministarstva već rade na pripremi prvih poziva.